U simbolu krša i kamena smjestila se i ova gromada. Majko Božja, što Bog stvori priroda, to je nemoguće. Za sad nitko ne zna koliko je dubok, koliko u zemlju seže ledenjak od kamena. U ovim pukotinama ima ih dubine i od 5 do 20 metara. Čak i u 7. mjesecu znalo se nalaziti snijega. Sve što se zna, 350 metara dužina kamena koji poput srca kuca Bukovici u grudima. Ovako nešto stvarno nikad nisam vidjela. Pozornica je to bogom dana, tradiciju sačuvale nošnje, vunene šarene, rukom istkane. Krčave boje, to je, traži ovo brdo, kamen, znači da bude upečatljivo. Kao bi bilo sivo, ne bi nas niko ni primijetio. Na kamenu ko na svili, kolo zaigrala folklorna skupina iz ovoga kraja. A gdje je lipše nego na našom kamenu tvrdome, u našoj Medviđovoj Bukovici našoj. Jugom obavijeni plešu momci i cure nasred Bukovice svoje. Sve se ovdje s prirodom tako dobro stapa, moćna grla čuju se daleko, sa svih strana ojkanje odzvanja, gusle, frule, diple, ritam udarile. Geni kameni ovdje su rođeni, sve prisutni živac kamen o tome svjedoči, oko njega legenda se splela stara, pa poslušajte što kaže čovjek s krša i kamena. Živimo u kamenu i rođeni smo na kamenu i sigurno ćemo i umrijeti na kamenu. Odvući pažnju od kola i pjesme može samo miris ispod vruće peke. Domaćici nije bilo teško vatru naložiti, goste počastiti. Navikli smo zapravo da uvijek imamo punu kuću ljudi i zapravo to je naše najveće bogatstvo. Sada kada sve znate, razmislite, u Medviđu svakako navratite. Mi samo reći možemo, uživali u svakom smo trenu. Povlastica, ovo je prava. Domaćine, a što drugo nego na svemu ti hvala.